Pomaže Bog, dobrodošli na moj kanal Manastiri Svetinje. Evo danas se nalazim u selu Komar, nedaleko od Donjeg Vakufa i ovdje smo došli da prisustvujemo osvećenju hrama svetog velikomučenika kneza Lazara. Prvi put sam ovdje, stvarno je lijepo i došao je episkop Bihaćko-Petrovački Sergij da vrši liturgiju za osvećenje hrama. Hristos Voskrese, dobro nam došli na ovo sveto mjesto, ovdje gdje počivaju mnogi preci naši. Hvala vam
za današnji dan i za sve ono što su učinili za nas, za ovaj naš hram, za ovu našu crkvu. Ovaj bogobojažljivi, dobri narod sa željom i radošću je prihvatio i došao današnji dan, došao iz dalekih mjesta. Neki čak i sa drugih kontinenata ima koji su došli iz cijele Europe i Srbije, najviše iz Gradiške, Bijeljine i ostalih mjesta. Blagosloven koji dolazi ime Gospodnje, hvala vam za sva blagoslove koje ste dali nama prilikom izgradnje ovoga hrama. Hvala vam za pomoć materijalnu, finansijsku koju ste nas podržali. Neka Gospod blagoslovi vas i svako dobro vam želimo. Dobro došli, preosvećeni vladiko, blagosloven koji dolazi ime Gospodnje. Predstavnici drugih zajednica kojih ima ovdje, ako ne znam, i svi koji ste došli ovdje, koji ste sunarodnici ovoga kraja. Ja vjerujem da ste ovdje svi vi koji ste došli, ne samo pojedinci, možda gosti iz drugih krajeva, ima nas iz drugih krajeva, kao što ja jesam episkop ove partije, ali sam iz drugog kraja, ali sam dio ove zemlje i ovoga svijeta. I svi koji ste došli i oni koji opravdano nisu mogli doći, nek su dobro došli ovdje danas, na ovom trenutku i ovom danu kojeg je Bog dao. Kao što sam rekao u svojoj besedi, Bog i dopušta iskušenja, stradanja, ne zbog toga što nas ne voli, nego zbog toga da nas upravi i ispravi. Znamo da je Mojsije išao 40 godina sa izraelskim narodom kroz pustinju. Taj narod je slavio Boga, a u jednom trenutku taj narod je počeo da se klanja lažnim bogovima, pa je Mojsije morao i tablice zakona Božeg da razbije od zlatnog tele, da bi taj narod opet upravio na pravi put. Tako i mi kao narod ovdje, ne samo srpski, nego i drugi narodi, svi mi klecamo, kako ja volim reći, koljenima, zato što je na našim vremenima, na našim plećima, braćo i sestre,
uvijek nekako, ne samo uvijek teško, nego i teže nekada breme koje treba ponijeti. Ali da bi ga ponijeli ispravno, ne možemo ga, ja vjerujem, niko ponijeti bez Boga. Zato se svi Bogu molimo, svako na svoj način, svojom vjerom, svojom ljubavljom, svojom iskrenošću, a Bog nam daje snagu i krijepost. I od mene veliki pozdrav za sve vas. Hristos vaskrsne, da bude srećno i veselo, živi zdravi. Nema braće, rodbi, sestara, rodbi, sestara. Iz djetinjstva najboljih drugara, najboljih drugara. To bi bilo to. Nadam se da vam se video svideo. Ako jeste, lajkujte, preplatite se na moj kanal. Živi bili, pozdrav!